Prva stvar koju sam napravila kad sam izašla iz poliklinike bilo je da sam uslikala svoj novi osmijeh i poslala svim svojim bližnjima. Reakcija bližnjih je bila izvrsna, svi su bili prezadovoljni, sestre su mi rekle wow, da je to nešto najljepše, da je prekrasno i da sam to trebala napraviti već davno prije. Za Arena Dental polikliniku sam saznala preko interneta. Odluka za napraviti ljuskice nije bila preko noći, već sam dugo istraživala po internetu razne poliklinike. Svidjelo mi se kako je web stranica Arena Dental poliklinike uređena. Sve je jasno, ima cjenik koji je transparentan, što mi je isto bilo jako bitno. I osim toga, Instagram stranica je bila odlična, tako da sam poslala upit na web stranici. Sve je počelo mojim slanjem upita na web stranici, vrlo brzo su mi odgovorili, dogovorili smo se za prvi susret gdje sam snimila ortopan, odradila pregled, dogovorila tijek kako će ići daljna terapija. Drugi dolazak je bio izbjeljivanje zubi. Odmah nakon toga mi je osmijeh bio puno ljepši. I nakon čega je uslijedili su novi dolasci, brušenje zubi i nakon toga isprobavanje modela koji sam dobila, privremenih zubi. Što se toga tiče, nisam bila u potpunosti zadovoljna, našla sam par nekih zamjerki i kako bih htjela otprilike da nešto, da i osmijeh izgleda. Međutim, nikako nisam mogla riječima opisati, tako da sam odlučila poslati sliku tehničaru Jurici na mail i tu sliku sam poslala otprilike kako bih htjela da mi osmijeh izgleda i on je na kraju napravio sjajan posao i zajedno sa doktoricom Brankicom je napravio osmijeh koji sam bila u potpunosti zadovoljna. I sad se ne prestajem smijati. Arena Dental polikliniku bih svakako preporučila svima, ne samo zbog ljubaznosti osoblja, zbog ovih rezultata koje sam dobila, koji su na kraju sjajni, već i zbog komunikacije sa klijentima, zato što meni je vrlo bitno bilo da dobivam odgovore odmah i sada, što sam i dobila. I plus, za sve termine sam imala podsjetnike, ako ne bih odgovorila na mail ili na SMS, zvali su me iz poliklinike, što je odlična stvar, da uz posao i sve obveze ne moraš još dodatno misliti na termine.